Laganini intervju tjedna. S najviše točke u gradu, Davor Rendulić svakog tjedna u goste dovodi najrelevantnije osobe iz društvenog i političkog života, aktualne teme, analize, vaša mišljenja i komentari, bez cenzure. Srijedom u 13 sati. Intervju tjedna. Dobar vam dan, intervju tjedna Laganinija. Hoće li stopa rasta BDP-a u ovoj godini usporiti? Možemo li očekivati neke nove investicije koje bi podigle BDP? Te hoće li, kako najavljeno, podizanje kamatnih stopa utjecati na građane Hrvatske? U intervju Laganinija otkriva nam analitičar Addiko banke Hrvoje Stojić. Laganini intervju tjedna. Još jednom lijepi pozdrav mom današnjem gostu, analitičaru Addiko banke Hrvoje Stojiću. Evo, gospodine Stojić, za vas se kaže kako ste jedan od naših najoptimističnijih ekonomista, pa je dobro da s vama u stvari započnemo nekako i ovu godinu. Nedavno ste poručili kako je Hrvatska u zadnje vrijeme opet na radaru investitora. Recite mi, kada i u kojim sektorima možemo u stvari očekivati te neke nove investicije? Da, mi smo među rijetkima koji smo zadržali stopu rasta na 3%, dakle ne vidimo neko usporavanje. U 2019. godini naš optimizam najviše temeljimo na ubrzanju stope rasta investicija, koja je bila protekle 2 godine dosta podcijenjena kako zbog utjecaja Agrokora, tako i zbog slabije dinamike povlačenja sredstava iz EU fondova. Agrokor je uskoro u operativnoj fazi restrukturiranja, nakon koje treba ekonomija koja je naslonjena na taj kompleks napokon početi više investirati, a Hrvatska pokazuje sve veću spremnost u povlačenju EU fondova, zbog čega treba očekivati da investicije financirane po toj osnovi ubrzaju. Evo, hoćete reći ono što naravno sve nas itekako zanima. Možemo li dakle reći kako će nam biti ta 19. Hoće li hrvatski građani prema prognozama imati više novaca? Pa građane najviše zapravo zanima osobna potrošnja, pretpostavljam. Mi imamo sličnu stopu, nešto malo sporiju stopu rasta osobne potrošnje, ona je i dalje blizu 3%. Ono što je za hrvatsku ekonomiju u smislu osobne potrošnje najbitnije da ne bude nekih poremećaja u turizmu, dakle da onaj veliki dio građana koji živi od turizma zapravo nastavi sa solidnim dohodovnim primanjima. Također za potrošnju je bitno da Hrvatska zadnjih nekoliko godina, a to se nastavlja i u 2019. bilježi dalje jednu ubrzanu stopu rasta plaća između 4 do 5%. Zaposlenost raste po dinamici od 2% i građani se nakon višegodišnjeg razduživanja ponovno počinju zaduživati, međutim ta dinamika je danas puno opreznija i na zdravim osnovama. Ono što također povoljno, osim svega navedenog, utječe na potrošnju su isto doznake građana iz inozemstva. Znači možemo reći da će nešto više novaca biti u kućanstvima? Pa tako, dakle raspoloživi dohodak će rasti. Ono što bih još tu dodao, također vidimo isto i da izdaci za javnu potrošnju za plaće i za mirovine rastu, međutim ta stopa rasta nije za sad opasna, budući da je ispod nominalne stope rasta BDP-a. Evo, dakle, ostajete kod procjene rasta BDP-a u idućoj godini 3%, naime, Hrvatska narodna banka očekuje iduće godine stopu rasta hrvatskog gospodarstva od 2,7%. Da, pa gledajte, između 3 i 2,7% nema nekih velikih razlika, to je zapravo razine statističke greške. Treba reći da u mnogim projekcijama za 2019. zapravo u obzir se uzima ubrzana stopa rasta investicija u odnosu na protekle 2 godine i ono što je posebno bitno da bi se ta stopa od oko 3% ostvarila je da ne dođe do nekog osjetnijeg pogoršanja u okruženju, da ne porastu kamatne stope. Na svjetskim tržištima po našim očekivanjima to se neće dogoditi. Zapravo kada gledamo početak ove godine desio se dosta značajan pad dugoročnih kamatnih stopa. Tržišta praktički ne očekuju da američke federalne rezerve u ovoj godini dignu kamatnu stopu, što znači da u konačnici taj tempo normalizacije kamatnih stopa će biti još više produljen u budućnosti. Europska centralna banka također neće podizati kamatne stope, to je zapravo puno vjerojatnije.
najmanje tamo do 2020. godine. Evo nešto više o kamatnim stopama reći ćemo naravno u nastavku emisije. S nama je i dalje naš gost, analitičar Addiko banke Hrvoje Stojić. Laganini intervju tjedna. Evo gospodine Stojiću, postoji li unutarnji ili vanjski neki pozitivni šok koji bi nam gospodarstvo mogao nekako u kratkom roku naglo podići na više stope rasta od vaše prognozirane 3%? Da, pa pozitivni šokovi u svakom slučaju se redovito u zadnjih godina događaju kroz turizam, dakle imamo stope rasta koje su više od očekivanja i ono što zapravo se potiho događa, to je kategorija rasta robnog izvoza koja je dosad ovisila ne samo o povećanju hrvatskog udjela u svjetskoj trgovini nakon priključenja Europskoj uniji, nego isto tako i zbog rasta koje je temeljen na popravku konkurentnosti. Prije svega cjenovne, koja je opravdana kroz zadržavanje rasta plaća ispod rasta produktivnosti. I isto tako vidimo da je zapravo u 2019. i u narednim godinama zapravo naglasak je na jačanje takozvane necjenovne konkurentnosti. Dakle, država nakon ovih svih mogućih poreznih rezova nastavlja rasterećivati ekonomiju, dakle i gospodarstvo, a i građane od niza parafiskalnih nameta. Da, ali evo, iako se za 2018. pričalo kako će biti godina reformi, sad se to govori za 2019. Hoće li ova godina onda stvarno, ako vjerovati najavama dužnosnika, biti napokon ta neka pokretačka ili će biti kao i mnoge do sada nekako bačena u vjetar? Da, pa gledajte, reforme se provode naravno da bismo voljeli da su jačeg intenziteta i da su brže, međutim hrvatsko društvo zapravo usvaja i hrvatska politika usvajaju reforme u granici mogućeg. Dakle, vidimo da kad god bi se u Hrvatskoj pojavi nekakav značajniji reformski prijedlog, zapravo da on bude, da tako direktno kažem, ubijen na valu populizma. Dakle, u Hrvatskoj vidimo da zadnjih godina jačaju neke populističke stranke, populističke opcije, da vladajuća koalicija ima vrlo tanku većinu u parlamentu i da je zapravo mnoge reforme zapravo vrlo teško progurati. Evo, da se malo još vratimo samo na ove kamatne stope što smo spomenuli krajem prvog dijela, koje ste rekli da će vjerojatno početi rasti 2020. godine. Znači li to ako recimo sada kojim slučajem građani imaju potrebe za primjerice nekom kupnjom nekretnine, da je u stvari sada pravi čas za to? Pa cijene nekretnina su nešto porasla ipak zadnjih godinu dvije. Međutim, to nije niti izbliza onaj rast koji se događa u godinama prije 2008. Da li je pravi trenutak za cijenu nekretnina, nisam siguran, znači ne bih dao takvu preporuku, budući da postoje i druge imovinske klase koje mogu u dužem roku dati veći prinos u odnosu na nekretnine, tako da je zapravo osim toga što sam spomenuo, isto tako je to stvar preferencija i prema životnoj dobi i prema stupnju, odnosno sklonosti preuzimanju rizika. Rekli bi da su bankari uvijek nekako oprezni pa neće se zlijetati sa procjenama. A mi smo u nastavku sa analitičarom Addiko banke Hrvojem Stojićem. Laganini intervju tjedna. Evo gospodine Stojiću, kako gledate na podizanje minimalne plaće na 3000 kuna? Hoće li ona pomoći i na koji način hrvatskom gospodarstvu? Podizanje minimalne plaće, to je zapravo trend koji se događa u nizu zemalja u okruženju. Ja bih rekao da je veći pritisak je zapravo na ove plaće koje nisu u toj kategoriji. Tako da zapravo nema, po mom mišljenju, nema potrebe za nekim značajnim povećanjem minimalne plaće, budući da samo tržište rada već vrši dovoljno snažan pritisak na rast plaća. A onda kada povećavamo minimalne plaće, zapravo šaljemo dodatni impuls za rast mase plaća, a bitno je ipak da se rast mase plaća održava u granicama rasta produktivnosti, da bi zemlja mogla imati konkurentan izvoz. Da, evo vidimo u stvari vladine pokušaje na povećanju potrošnje, u stvari, ali ozbiljne ekonomiste i ljude koji se tim bave zanima na koji način povećati u stvari hrvatski izvoz.
Pa izvoz Hrvatska bi trebala staviti karte otprilike na 3 područja. Dakle, to se tiče reforme tržišta rada, odnosno reforme sustava obrazovanja, a isto tako na privlačenje investicija u izvozne kapacitete. Da bi to sve bilo moguće, pored ove spominjane cjenovne konkurentnosti, Hrvatska mora u sljedećem razdoblju više raditi na poboljšanju takozvane necjenovne konkurentnosti. Vidimo da na raznim ranking listama konkurentnosti Hrvatska ne stoji baš najbolje, zapravo je na začelju zemalja istočne Europe. Dakle, percepcija poslovne klime nije nam neka jača strana i zapravo država bi trebala inzistirati na smanjenju parafiskalnih nameta, odnosno ukidanju brojnih barijera za biznis. Dakle, da sumiramo, učiniti sve što olakšava poslovanje sektoru privatnih poduzeća. Dužnosnici ovoga Vladine to i tvrde da to rade, sad evo vidjet ćemo, kažemo, u 2019. koliko će stvarno u tome uspjeti. Mi smo dalje u nastavku sa analitičarom Hrvojem Stojićem. Laganini intervju tjedna. Evo, gospodine Stojiću, možete nam reći kada će biti najbolje vrijeme za uvođenje eura, treba li euro uvesti što prije, možda kako bi se dodatno potaknule investicije? Pa mi ne odlučujemo kada ćemo ga uvesti, zasigurno. Ono što je Hrvatska izrazila namjere da čim prije uđe u takozvani ERM2 mehanizam, to je svojevrsna čekaonica prije uvođenja eura. Brojni uvjeti su zapravo već i zadovoljeni, tako da Hrvatska će uskoro početi i prve formalne razgovore o ulasku u takozvani ERM2 mehanizam, iako je, ajmo reći, vjerovati ovome što je u zadnje vrijeme prošla Bugarska kao zemlja koja je nešto ranije počela taj put u odnosu na Hrvatsku. Hrvatska bi tamo negdje 2020. mogla ući u taj tečajni mehanizam i nakon toga, nakon od prilike 2 do 3 godine, nakon što dokaže sposobnost održavanja konkurentnosti, uvesti euro na horizontu od te 2 do 3 godine. Bi li dobro bilo za hrvatske građane da to bude nekako što prije ili nam je u interesu da se to ipak malo prolongira, da još ostane nam kuna neko vrijeme? Da, pa mi smo ga de facto zbog visokog stupnja euroizacije već uveli. Ne samo to, nego u Hrvatskoj zapravo postoju banke koje su u vlasništvu matrica koja se nalaze u europodručju, dakle monetarna politika se najvećim dijelom vodi u Frankfurtu, a ne u Zagrebu. Evo, mnogi građani u stvari smatraju kako bi uvođenjem eura skočile cijene, neki ekonomisti s druge pak strane tvrde da to nije tako, da bi to samo možda bilo nešto kratkoročno, ali da bi se kasnije cijene opet stabilizirale u odnosu na euro. Da, pa to je dosta neodgovorno tvrditi da će cijene porasti. Bilo je nekih izoliranih slučajeva u Italiji, eventualno, ali zapravo kad se pogledaju faktori o kojem će to ovisiti, ja bih rekao da će prije svega ovisiti o stanju europske ekonomije u tom trenu, da li će biti europska ekonomija u konjunkturi ili u usporavanju ili u recesiji, to ćemo tek vidjeti. Također, ono što Hrvatsku čeka sa uvođenjem eura, a pogotovo isto nakon restrukturiranja sektora maloprodaje, nakon praktički propasti Agrokora, više konkurencije u trgovini na malo i vidimo da Hrvatska zapravo zadnjih nekoliko godina ima bitno nižu prosječnu inflaciju u odnosu na prosjek Europske unije. Za očekivati je da se taj trend nastavi u sljedećim godinama, budući da su malo prodajne trgovačke marže su u Hrvatskoj relativno visoke. Evo, neke stvari možemo, neke ne možemo utjecati, ali na ove na koje možda vlada može, a to su uštede i provedba reformi, što ste u stvari vi isto poručivali, to ponajprije u socijalnom i zdravstvenom sustavu. A s druge strane, tu građani uopće i ne vide baš neke reforme već samo krpanje. Hoće li se one moći provesti da bi nekako te reforme nam učinile život ipak nešto lakše? Da, pa tu je zapravo nešto gdje bi se trebalo najprije djelovati, to je zdravstveni sustav. Umjesto da se krene sa reformama, mi smo nažalost povećali
doprinose za zdravstvo, znači u izdvajanjima iz naše bruto plaće, što je zapravo jedan negativan signal i on zapravo ne gura Ministarstvo zdravstva u reforme. Dakle, oni će u 2019. imati više novca na raspolaganju, a neke reformske programe zapravo nismo vidjeli. Ono gdje bi se najprije možda neki brzi pozitivni rezultati mogli ostvariti, to je područje dijagnostike, gdje se baca novac. Mislim, vi danas imate slučaj da zapravo se skoro pola svih nalaza građani koji obavljaju u bolnicama, domovima zdravlja ih ne podignu, a to košta. Jasno. Također postoji prostora za pojeftinjenje određenih lijekova, smanjenje izdataka isto za mnoga specijalistička liječenja koja bi građani tako i tako platili. Dobro, nećemo završiti u ovom negativnom tonu, već ono na početku što smo pričali, dakle u principu građani bi, kao što smo rekli, trebali živjeti, odnosno mi svi bi trebali živjeti u 2019. nešto bolje, možda naravno ne dovoljno dobro koliko bi svi željeli, ali evo možda nekako to ide, ali vrlo sporo ka nekom boljitku. Dobar vijest je da Hrvatska nastavlja rast po tempu od oko 3%, to je sporije u odnosu na istok Europe, ali moramo biti realni da je to zaista nama trenutno najbolja moguća stopa rasta. Ona nije praćena rastom neravnoteža u proračunu i u bilanci plaćanja. To je zapravo za nas jedna najpoželjnija stopa rasta koju Hrvatska može sad ostvarivati. Da, htio sam reći da bi mnogi željeli veću, vjerojatno, ali realno možda nije to se očekivao. Što bi rekao jedan od vaših kolega, da se postavimo na glavu više od 3% nikako ne može. Mi možemo rasti i 5% i 7%, ali to će ići na teret deficita i proračuna, a i bilance plaćanja, koje onda u srednjem roku opet vodi naglom rastu zaduženosti i privatnog sektora i države, i u konačnici kamatne stope. Dakle, bolje pomanje, ali sigurnije nego brže, a ne sigurnije. Eto, hvala lijepa. Moj današnji gost bio je analitičar Addiko banke Hrvoje Stojić. Hvala vam lijepo, gospodine Stojiću, na razgovoru. Hvala vama. Evo, nadam se da ste bili samo da je bilo ugodno slušati. Evo, ništa, čujemo se za tjedan dana. Do tada lijepi pozdrav i svako dobro. Hvala vama, pozdrav. Laganini intervju tjedna.